posebna i bajkovita priča sprema se u Muzeju Mimara, koji će se u iduća dva dana pretvoriti u čarobni grad pun mašte, djece i ljubavi. Grad Svetog Nikole. Upravo o gradu Svetog Nikole pričamo sa našim gošćama, gospođom Dijanom Mikloš i gospođom Ivanom Rora, organizatoricama grada Svetog Nikole. Dobro jutro i dobro nam došle. Dobro jutro. Hvala na pozivu. I dobro nam donijeli grad Svetog Nikole. Što je to što nam spremate u Muzeju Mimara sljedeća dva dana? Mislim, znamo da je grad Svetog Nikola, ali kako će to izgledati? Ja htjela pitati, gdje je grad Svetog Nikola? Muzeju Mimara. Prvi puta u Zagrebu. U Muzeju Mimara, tako je. Ove godine smo se odlučile napraviti jednu zaista bajkovitu priču. Ta priča je počela do duše prije dvije godine, ali ne u ovom obimu i ne na ovakav način. Ove godine smo Ivana i ja odlučile da to traje dva dana kako bi se naša djeca i naši dragi Zagrepčani, možda i naši ostali građani naše lijepe domovine, mogli proveseliti. A zapravo zašto petog i šestog? Petog čekamo Svetog Nikolu jer, kao što svi znamo, čizmice se stavljaju u prozor po noći sa petoga na šesti. Pa tako i mi čekamo našeg Svetog Nikolu u gradu Svetog Nikole s petoga na šesti i ta dva dana se zaista ćemo se radovati. Divno. Što nas sve čeka u gradu Svetog Nikola? Pa evo, kao što je Dijana rekla, zapravo naša vrlo u jednom momentu suluda ideja da idemo u grad Svetog Nikole pretvorila se u jedan predivan projekt. Na jednoj onako neobičnom druženju, neobičnoj priči, mi smo zapravo produžili ekstenziju Viš mame i Sveti Nikola daruju u grad Svetog Nikole. Kad smo krenuli u to, razmišljanje je bilo jedan dan, dva dana, tjedan dana. Ove godine išli smo na dva dana, međutim, prema posjećenosti naših društvenih mreža i odjeku u medijima koji traje tek tjedan dana. Išli smo, dakle, sa jednom malom PR kampanjom, samo da vidimo koliko zapravo Zagreb ima senzibilnosti i potrebe za ovakvim projektom. Mi očekujemo da ćemo sljedeće godine biti ni manje ni više nego tjedan dana. Vidim da je Dijana koluta očima, ali to je, evo, jednostavno pokazalo se da Zagreb treba grad Svetog Nikole. Od koliko do koliko sati mogu doći ljudi u Muzej Mimara i što sve mogu očekivati tamo? Dakle, od 17 do 20 sati će se odvijati jedan zaista jako bogati, rekla bih, ogroman sadržaj. Petoga u 17 sati počinje svečano otvorenje. Mi ove godine imamo i našu Viš mamu. Dakle, kao što sam spomenula, ja imam dva portala. Osnivačica sam i glavna urednica Wish.hr portala i Viš mama portala. I tako je zapravo, kao što je Ivana jako lijepo rekla, priča i krenula. Tako da ove godine imamo našu Viš mamu, a to je naša operna diva Antonela Malis, koja će u 17 sati zapravo otvoriti vrata grada Svetog Nikole i to zovemo svečano otvorenje, nakon čega slijedi svakih pola sata program. Da li su i petoga i šestoga od 17 do 20 sati, čisto da ponovim da ljudi malo bolje zapamte. Znači, od mjuzikala, od kazališnih predstava, od dječjih zborova. Imat ćemo hrvatske igračke, dakle naše autentične koje su dobile niz nagrada. Zatim ćemo imati nastup malaca koji su bili u Supertalentu. Anči mjuzikl koji je isto dobio jedan od nagrada na festivalu. Dakle, jedan jako, jako lijepi i bogati program. Naravno, osim tog programa koji će se odvijati u centralnom dijelu Atrija, znači, mi ćemo imati sa strane i naše drage partnere ovog projekta koji su također za djecu pripremili mnogo sadržaja. Da li će to biti poklončići, da li će to, imat ćemo jednu zubarsku stolicu gdje će se pokazati djeci sa kostimirane, će biti, dakle, djevojke u pepeljuge, da se ne trebaju bojati zubara. I tako da sad ne nabrajam, bit će tu društvene igre na tepisima. Ono što će ih dočekati pri samom ulazu u lobiju u Mimaru i jedan i drugi dan je naš dragi Sveti Nikola. Naravno. Da.
To će biti jedna lijepa kulisa grada koji će biti osvijetljen. Naravno, bor ispod kojeg će u jednoj bajkovitoj fotelji sjediti naš dragi Sveti Nikola, primati tu dječicu, fotografirati se sa njima i razgovarati. Evo, mislim da sam uspjela nekako malo dočarati taj bogati sadržaj koji će, velim, ove godine biti velik, jako bogat, kontinuiran. Mi ćemo imati na kraju svakog dana i jedan simboličan završetak dana, a zadnjeg dana 6. ispred Muzeja Mimara ćemo pustiti 100 ljubičastih balona u zrak, odnosno svako dijete, kao što i portal kaže Wish ili Wish Mama, znači mi želimo dobro, pa tako i neka naša djeca ove godine, djeca našeg grada Svetog Nikole, zažele jednu želju i puste svoj balon u zrak. Vidim da će biti nekakvih predstavljanja, knjiga, slikovnica. Bravo. Ajmo je spomenuti malo izvođači, ono sve što nas očekuje. Pa zapravo, zamislivši projekt, mi smo krenuli istraživati što bi to moglo zanimati djecu, ali što bi to moglo zanimati i odrasle. Uključili smo portal Čitaj knjigu, već nama svima poznat. Zašto? Da vratimo malo onu ljubav prema knjizi koju smo, evo, kroz digitalizaciju naravno izgubili. Pa ćemo tu imati promociju niš zanimljivih slikovnica novih, ali isto tako i jako zanimljivu promociju knjige Majka u meni. Zašto spominje Majku u meni? Majka u meni je namijenjena upravo majkama. Dakle, Sveti Nikola neće razveseliti samo i djecu, nego i mame i sve ostale posjetitelje koje se tog momenta zateknu u Muzeju Mimara. Čiročeve. Naravno, bez daljnjeg. Obitelji. Ja se nadam da će oni čuvati djecu dok majke budu prisustvovale jako zanimljivo i edukativnoj promociji Čitaj knjigu u kutku Čitaj knjigu. Dakle, postoji kutak u gradu Svetog Nikole koji nosi zanimljiv i simboličan naziv Čitaj knjigu. Kakve još kutke imamo? Pa recimo, imat ćemo... Da, a imat ćemo i kutak gdje nam dolazi veliki humanitarac, naš dragi književnik, novinar, Mladen Kušec. Mm-hmm. Dakle, njega znaju i moje generacije čak i obožavali smo ga. Tako da će i on zabaviti djecu sa svojim sadržajem Gledaj me u oči, i to oba dana. Također će biti u kutku Alice Pečarić-Marić, Baj čitaj knjigu. Sad ne znam da li smo još nešto zaboravile, toliko je toga. Da, Revija, koliko znam. Bravo. Da, da. Prije Modne revija bih spomenula Haji, Hrvatske autentične igračke. Oba dana su radionice, ali i djece i roditelja. Zašto? Igračke su utemeljene i izrađene na povijesti hrvatskog likovnog i glazbenog stvaralaštva. Jako su zanimljive, a radionice su posebne, odvijaju se na licu mjesta. I ono gdje smo dali malo taj glamurozni tač, to je Dječja modna revija, koja je, evo, izazvala veliki uspjeh i interes, jer nema tko ne želi nositi reviju. Klinci to jako, jako vole. Reviju radi modna agencija Miss for Miss, dakle 4 Miss, Ive Kontek, u potpunoj organizaciji. To su jako dragi partneri koji jednostavno dođu, odrade, razvesele i, evo, na neki način oni su i posebni gosti, a i posebni partneri, ja se nadam, i sljedeće godine. Kad ste spomenuli igračke, moramo se pohvaliti. Ana i ja smo se također igrale u ovoj emisiji s tim igračkama. Tako da su bili ovdje kod nas. Igračke su stvarno sjajne, tako da djeca će se sigurno super zabaviti s njima. Je, mislim da naša draga partnerica Tanja Tandara i udruga Povuci za kulturu to također radi velikom ljubavlju, entuzijazmom, i neka slična priča kao što je bila naša. Idemo u to i, evo, došli su, na dobrom su putu. Oni, naime, kreću i nakon Svetog Nikole u niz zanimljivih projekata koji će se, evo, pretpostavljam, naći ovdje u vašem studiju. A spomenula bih i našu dragu udrugu, jer ove godine imamo, kao i svake godine, tu humanitarnu notu, a to je udruga Fra Mladen Hrkač. Mladen Hrkač. Dobro. Jesu li se blagdani u zadnje vrijeme pomalo komercijalizirali, malo izgubili tu neku čar koja je bila prije i kako je to prije izgledalo, ili nisu i trebali ovakve akcije podržavati kako bi se vratila ta čar? Pa to je svakako bio jedan od naših ciljeva. Mm-hmm. Dakle, vratiti tu tradiciju, vratiti taj duh obitelji. Znamo svi da, eto, iz Hrvatske se nekako i iseljava u zadnje vrijeme
Želimo vratiti zapravo taj duh doma. Kao što i vi ovdje imate iza mojih leđa jednu prekrasnu kulisu tog tradicionalne vatre i kamina. No, nije to kulisa, to je nama prava vatra. To je prava vatra. Tako i mi želimo pravu vatru zapaliti u srcima naših obitelji, da se vrati ta tradicija. Znamo da je Sveti Nikola jedan dobri duh. On je zaštitnik djece i obitelji. I to se upravo to možda u jednom času počelo, nisam sigurna da se sasvim izgubilo, ali da se počelo gubiti je. Tako da, evo, ja se stvarno nadam da ćemo mi ovim projektom vratiti duh Svetog Nikole, da će se zapravo djeci početi više objašnjavati tko je to bio Sveti Nikola i što sve Sveti Nikola njima znači. Tako i mi u ovom gradu Svetog Nikole, primjerice, nećemo imati šibe. Jer mislimo da u grad Svetog Nikole su svi dobro došli i da je Sveti Nikola će sigurno svakog dobrog prepoznati. Neće ni Krampusa biti. Nećemo imati Krampusa. Znači samo dobri sveti. Samo dobra vibra. To je dobri grad. Da. Možda nekog simpatičnog Krampusa. Možemo razmisliti, ali sljedeće godine. Možda, da. Vidjet ćemo ove godine kako će biti naša dječica. Aha. Pa ćemo ako onda će uvesti... Trebat, ako će trebati, uvesti ćemo mi Krampusa. Reci. Zanima me, dolaze li roditelji samo zbog dječice ili vole i mame malo vidjeti i sjetit se kako je to ja sa Svetim Nikolom? Ulaštit neku čižmicu pa možda tata nešto ubaci. Ako tati ubaci nešto u čižmicu. Pa tati ćemo za dan očeva. Dobro. Tak je i rekla naša vješmama Antonella Maliz. Dakle, ona će grad, ključ grada Svetog Nikole predati Svetog Nikoli na dva dana, ali ono, pazi na moju djecu dok se mame malo ipak mogu posvetiti evo, ta tri sata i sebi na neki način. Jer taj zanimljivi muzik Lanči, koji inače je jedan od pobjednika Dječjeg glazbenog festivala, i priča o djevojčici Anči, njenom dnevnom boravku, jednoj mami, jednom tati, jednoj drago obitelji. Priča naravno ima sretan kraj, ali je vrlo zanimljiva. I nadam se da će nakon tog muzikla i roditelji i djeca duboko se zamisliti gdje je zapravo nestao Sveti Nikola i pretvorio se u Djeda Mraza i iznimno skupe darove na koju smo, evo, nažalost, naučili, educirali našu djecu da ih čekaju pod borom. To je bila jedna priča i mjuzikla i nas koji smo ušli u organizaciju sa ovakvim programom koji smo priredili. A što mislite, koliko se uopće njeguje ta tradicija čizmice u prozorima? Jako. Kod mene doma jako. Kod ja nas isto, ulašte mi u sve prozore. Da, to. U sve prozore. Koliko ti čizama staviš? Ali onda se zjeznim jer ne znam u koje. Onda moram u svaku zavući. Kužiš, a ima ih jedno 10-15 pa dok nađem gdje. Ja moram priznati da imam velikog sina. Ali tradicionalno mu dam šibu, da zna da mora biti i dalje dobar kao što je i svih svojih 29 godina koliko ima. Ali mi smo u našoj obitelji zaista njegovali tu tradiciju jer je to na mene prenesla i moja baka i moja pokojna majka. I tako da je moje dijete odgojeno u tom duhu, ma sigurna sam da se u mnogim obiteljima to njeguje. Da. To je toliko simpatično. Divno, to je jedna tako divna priča da stvarno ne može biti ljepša. Je, to je stvarno prekrasno. Ja bih samo još spomenula dječju klapu. Kako to izgleda? A to ćemo ostaviti, neka bude iznenađenje. Dobro. Evo, ja se nadam i očekujem da ćete vi to snimiti jer evo i mi smo ugodno iznenađeni da istraživajući zapravo u programu kako bi završili taj naš žugi dan, onda smo nekako to zamislili da bude bajkovito pa da dječja klapa nakon iznimno zanimljivih malaca, Mirte Tedling sa svojom posebno atraktivnom plesnom točkom, te dječjeg plesnog studija Lana, koji također priča jednu bajku, onda će dječja klapa evo zatvoriti klapskim pjevanjem, blagdanskim, naš grad. Pa to jednostavno treba čuti. Koliko godina imaju to djece? To je osnovna škola, dakle peti razred. Peti razred. Ovo je stvarno divno. Koliko ih ima uopće u klapu? Pa ja mislim desetak. Jako su posvećeni pjevanju i to van, kao vanškolsku aktivnost.
koje se zaista dosta treba posvetiti koliko sam uspjela proučiti. Mješana je klapa. S tim što želim naglasiti da su svi izvođači programa, većinom učiteljica i profesorica osnovnih škola, rade izvan nastave. To su djeca koja nakon svojih školskih obaveza dolaze plesati i pjevati. To su naši izvođači, to su naši partneri. I isključivo smo išli na tu skupinu. Jer lako je naći profesionalce, ali okupiti ovakve divne, mlade, krasne ljude, njihove profesore koji su spremni, evo ta dva dana skup s nama, biti cijelo vrijeme tamo, dovesti ih, paziti na njih, nakon toga vratiti doma, to su dakle velike, ogroman posao. Definitivno ogroman posao, ali lijepi posao. Hoćemo još jednom samo podsjetiti naše gledatelje gdje i kada je grad Svetog Nikole, da znaju doći. Pa evo, dragi naši gledatelji, radujemo vam se u Mimari 5. i 6. od 17 do 20 sati. Doću zaista se jako veselimo. Dođite, dobrodošli. Dobrodošli. Kampusa nema, ni šiba. Tako da, tako je, samo uživancija sa Nikolom. Odlično, hvala vam puno.